Ratni heroj Damir Tomljanović Gavran kroz 2 do 3 mjeseca dobit će svoju spomen kuću u mjestu Krivi put u Ličko-senjskoj županiji. U 100-tinjak metara kvadratnih živjet će i brinuti o prostoru Marija, majka poginulog branitelja. Ja sam majka koja sam žalostna i radosna. Ponosna sam na sina što je bio čovjek, to je najvažnije, ne što je bio borac. Jer samo kada ga prijatelje cijene, to je za me veliko bogatstvo. Glavni pokrovitelj radova na obnovi ruševne kuće je grad Zagreba, partner u sponzorstvu grad Senj. Poruka iz ovog Domovinskog rata je da mržnja razara i ubija, oprost je smira i duše, a zaborav gubljenje identiteta. I zato će se ovdje ovo danas početi i završiti u roku od 2 mjeseca, 3, sve skupa da se nikad ne zaboravi. Spomen kuća Damiru Tomljanoviću Gavranu oživjet će ovo malo mjesto i zauvijek stajati kao podsjetnik na borbu za slobodnu državu u kojoj danas živimo. Tu ćemo urediti prigodnu izložbu o Domovinskom ratu, o Damiru Tomljanoviću Gavranu, a obitelj Tomljanović će se brinuti za taj objekt. Evo, majka će tu stanovati pokraj spomen kuće, tako da će svaki putnik, namjernik koji dođe, gost, turist ili bilo ko dođe do ovdje na ovo područje moći posjetiti tu kuću i vidjeti u stvari tko je bio Damir Tomljanović Gavran i koje su njegove zasluge za obranu Hrvatske. Početak radova pozdravili su mnogi branitelji, ali i generali. Ovo je jedan skup koji govori o tome da hrvatski branitelji nisu zaboravili svoje prijatelje koji nisu više s nama. Naravno, tu su i roditelji koji su uvijek s nama, pokušamo ih tješiti koliko to možemo, ali njihovu tugu ne možemo preuzeti na sebi, možemo im samo reći mi smo tu, pokraj nas, zajedno će biti lakše.